Ne. Predsjednik vlade je stalno komunicirao da je zatražio rezime. Rezime? Je. On je govorio, gledajte, možda negdje je rekao, samo malo, možda je jednom prilikom rekao i ovako kao što vi kažete, ali slušao sam i u veliki broj puta kada sam slušao ili bio uz njega, govorio je o rezimeu 2009. je do 2019. A zašto su promjene, ako je to tako kako vi kažete, informacije na službenim stranicama vlade, one izjave o novoj sigurnosnoj provjeri? Ali vi sada ulazite, sad tražite ono iglu u stogu sjena i pokušavate sad nešto iskombinirati. Dakle, predsjednik vlade je govorio o rezimeu. Predsjednik vlade je govorio o rezimeu dosadašnjih sigurnosnih provjera. I ja sam to tako i doživljavao dok nije predsjednik Republike postavio pitanje da nije tražio novu sigurnosnu provjeru. Onda se otvorila rasprava, imali uvjeta za novu sigurnosnu provjeru i onda smo došli do zaključka da nema i da zakon ne definira na taj način kao što govori predsjednik novu sigurnosnu provjeru. I kažem vam ponovo, ne možemo zato što imamo neki politički cilj tražiti da se ide u sigurnosne provjere zato što je tako. Imam dojam da je neko možda u krivu. Postoje službe koje su za to nadležne, postoje u konačnici, ako je netko imao neke suspektne materijale iz USKOK-a, pa mogao je upozoriti onda kada je sve to skupa krenulo. Ali ko je osobno tražio od baš suda dok je bio Ivan Turudić tada da se provede zapravo? Ne, ajde, nemojmo se, naivni smo jako ako tako. Ovo je plasirano u zadnji trenutak, plasirano je preko medija, to nije išlo kroz institucije. Dakle, ovdje se radi o jasnoj političkoj namjeri da se naškodi kandidatu Turudiću i da se nanese politička šteta vladajućoj većini. Ima li po vama jedan razlog zbog kojeg bi se trebalo tražiti nova sigurnost, znači sigurnosni razlog zbog kojeg da bi se trebalo tražiti nova sigurnosna provjera? Pa ne mogu vam sad biti jasniji nego što sam bio. Nije na meni, nije na vama da mi sad kažemo, e, ovaj mi je sumnjiv, pa ćemo mi sad tražiti sigurnosnu provjeru. Postoje institucije koje to trebaju učiniti. Ali zakon kaže da svi oni koji ne dolaze iz državnog odvjetništva, kada se kandidiraju za glavnog državnog odvjetnika, moraju proći... To vi govorite tako. Ja sam, evo, danas sam slušao pravne autoritete, odnosno čitao odvjetnicu Alaburić i gospodina profesora Palića, oni kažu drugačije. Dakle, nemojte, vi sad govorite samo jednostrano ono što vi... Ajde, ne bih više sad polemizirao na taj način, ja sam svoje mišljenje rekao, vi imate svoje mišljenje, nećemo se suglasiti i to je to.